Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Na početku emisije poseban pozdrav upućujemo svim dragim prijateljima Hrvatima u Hercegovini, naročito u Međugorju i isto tako brojnim dragim ljudima koje je ovoga vikenda okupio naš dragi pater Rozario Palić. I pozdravljam ih eto sa starim hrvatskim pozdravom na početku emisije. Hvala Isus i Marija. Naš večerašnji gost je proslavljeni hrvatski redatelj, čovjek koji unatoč mržnji koja je često ide prema njemu iz jednog dijela medija, radi vrlo uspješne projekte i na taj način prkosi mainstreamu koji je, što se kulture tiče, svi znamo, još uvijek pod jugoslavenskom čizmom. U studiju Bujice pozdravljamo gospodina Jakova Sedlara, jednog od ponajboljih hrvatskih redatelja. Gospode Sedlar, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, hvala na pozivu. Razgovarat ćemo, dragi gledatelji, o mnogim stvarima. Međutim, ono što je zaista ružno i skandalozno, a dogodilo se ovog vikenda u zagrebačkim Šestinama kod velečasnog Roberta Šretera, blizu groba u kojem počiva otac domovine, dr. Ante Starčević, to su sotonistički napadi. Crkva u Šestinama bila je meta tog napada i Bujica ima ekskluzivnu izjavu velečasnog Roberta Šretera. Župnik crkve Svetoga Mirka u župi u kojoj je sahranjen i otac domovine Ante Starčević ispričao nam je kako se pred glavnim ulazom crkve nepoznati počinitelj pomokrio, a na crkvena vrata prema groblju postavljen je križ okrenut naopako. Od tih vrata do glavnog ulaza u crkvu razbacane su crne kutijice, a s jednog groba je odlomljen i razbijen kip Blažene Djevice Marije. Ujutro kada sam došao pred crkvu otvoriti crkvu za jutarnju misu, već je ovdje bila policija jer su ljudi koji su rano ujutro dolazili na groblje vidjeli su što se dogodilo oko crkve i odmah su pozvali policiju. Tako da sam ja došao, već u par ljudi bilo ovdje zajedno sa temeljnom policijom, nakon koje su došli onda i kriminalisti koji su onda napravili očevid svega toga. I što ću vam reći, prvi dojam je bio ono, jedna velika zbunjenost, iznenađeno, zaprepašteno zapravo, ali i nelagoda. Nije vam svejedno kad dođete pred crkvu i vidite takvu situaciju, vidite da to nije učinjeno, kako bih rekao, slučajno, nego je to zaista učinjeno s namjerom. S namjerom da se povrijedi, da se obeščasti, da se ostavi nekakav trag. Je li riječ o vandalizmu ili je posrijedi nešto drugo? Čisti sotonistički znak. Velečasni Šreter je rekao kako su počinitelji provalili u kombi vrtnog centra, čije su ih kamere i snimile u krađi crnih posudica. Gradska groblja imaju upravo na ulazu postavljene kamere, međutim te kamere ne rade. Tako da je već bilo nekoliko slučajeva, ljudi su se neki žalili da su im bile razbijene grobne ploče, pa su intervenirali na gradska groblja preko policije i dobili su uvijek odgovor da, nažalost, sustav nadzora ne radi. Dakle, to je malo čudno i tu ja i ovim putem apeliram na gradska groblja da upogone taj sustav, da on zaista bude u funkciji, da ne bude samo ukras ovdje na ulazu, nego da zaista bude nadzor, video nadzor za sve one negativnosti koje se eventualno mogu i u buduće događati. Procjenjuje se da danas u Hrvatskoj djeluje oko 800 različitih sekti. Vjernici uznemirili. Zaista je to bilo ružno jučer za vidjeti i ljudi su zbilja bili izvan sebe, iznenađeni, zaprepašteni, pa ne, naravno neki ogorčeni, ali žalosni prije svega. Da se to događa u, kažem, nekakvim mirnim Šestinama u kojima nikada se takve stvari nisu događale. Nedavno je američki sud presudio u korist sotonizma te dopustio da se u obrazovni sustav uvedu udžbenici za djecu koji poučavaju sotonizam, rituale sa žrtvama i sotonističke crne mise, štovanje đavla. Takva sotonistička literatura sastavljena je i pisana posebno za djecu. Da netko može, dakle, vjerovati i biti u službi zla izričito i da mu onda još društvo priznaje to i daje mu tu mogućnost da on to može javno manifestirati, e to mi je nepojmljivo za ljude 21. stoljeća. Vjerujemo da će se u ovom slučaju odgovorni pronaći, kako ne bi sve završilo na staroj izreci koja kaže da je najpodliji trik koji je vrag ikada izveo
to što je uvjerio svijet da on zapravo ne postoji. Gospodine Sedlar, ovo je zaista skandalozno. Tim više što se stvari očito ponavljaju, kamere kao ne rade, pa šta radi ta Tomaševićeva vlast? Još će ispasti da namjerno ne obnavljaju video nadzor nad grobljem u Šestinama, kako bi zapravo se ove stvari i napadači još ohrabrili. Gledajte, velišasni Šretar je rekao sve što je trebalo kazati. Ja mislim da je to ružno, bolesno. Gledajte, to je na neki način i odraz svijeta u kojem živimo, gdje je sve veći utjecaj onog ružnog, a ne lijepoga. I jedno što možemo u ovom času je nadat se da će biti bolje. Međutim, što se kamera tiče i toga, mislim da to zaista bi trebalo, to je minimum nečega što bi trebalo napraviti. A to je postaviti kamere da se vidi tko su ti ljudi koji su to napravili i koji će eventualno to u budućnosti raditi. Vi ste često u Americi, evo i sad ste se nedavno vratili, čini mi se, iz Njujorka. Ovo je zapravo zastrašujuće. Tamo ta u navodnim znacima sloboda ide toliko daleko da se dopušta rad takvih nekakvih udruga, sekti i tako dalje koje promoviraju baš zlo i čija je meta često i katolička crkva i druge crkve u Americi. Pa nažalost, kažem, živimo u jednom svijetu koji postaje sve manje lijepo mjesto za život. Ja sam odrastao u jednom svijetu koji nije bio lagan, ja mislim da ni jedna generacija nije odrastala u nekom raju optimalnom, nešem baš taj sa lijepom, ali bilo je neke nade. Ja sada ne vidim kako se izvući iz ovoga. Jer ovo što se događa, spomenuli ste Ameriku, ali to je cijeli svijet je takav. Zapravo manjine i ovi ljudi s margine mislim da su uzeli na neki način stvar u svoje ruke i medijski i na svaki drugi način, tako da ne znam kamo ovo sve skupa vodi. Znate, to je, vrlo je teško se odrediti u ovom jednom općem kaosu. Zaista vrlo teško. Više nemate ni, bilo je nekoliko filozofa koji su na jedan pravi način objašnjavali vrijeme u kojem su živjeli. Uzmite samo ova trojicu Francuza, Levija, Finkelkrauta i Pascala Brihnera. Međutim, vi nemate više, ti ljudi su utihnuli zato što ne vide rješenje. Rješenje je neko bilo ovaj čas, ja ga ne vidim, ja ga zaista ne vidim, pratim i literaturu i novine kao što svi pratimo i portale, ne znam što. Međutim, osim kaosa ja ne vidim ništa drugo. Ono što je također nezgodno, to je odnos države prema Šestinama. Mi smo već imali izjave, evo nedavno smo obilježavali obljetnicu smrti oca domovine doktora Ante Starčevića. Još nijednom državni protokol nije poslao nekog svog izaslanika, vijenac. I kada tako država ima jedan odnos prema nečemu vrijednome, prema ocu domovine, prema tom mjestu gdje je poželio imati svoje posljednje počivalište, onda se događa da zapravo što možemo očekivati ne od vandala, nego od tih, ne znam kako bi ih nazvao. Pa gledajte, ja mislim da nažalost mnoge vlasti, pa tako i ova i tako i mnoge vlasti, posebno u ovim zadnjim desetljećima, na neki način ponašaju se kao da povijest počinje od njih. I to je nešto što je tragično. Jer ni podaštavati činjenicu da na tom groblju leži i otac domovine kojima njima očito ništa ne znači, to je dokaz samo ko su ti ljudi, znate, ništa drugo. To je nešto što je zapravo grozno. Jer ako mi se ne znamo ponašati prema nečemu što je temelj ove države i hrvatskog naroda, ja mislim da onda ne znam kako se skupa podi. Je li to i posljedica zapravo tog mentalnog nasljeđa iz komunizma, infekt ideološke indoktrinacije? Je li to nešto što zapravo se ohrabruje kroz dio medija, kroz izrugivanje s crkvom? Imali smo razne portale, ne želim ih ovdje sad niti spominjati. Nagrade dobivaju oni koji pljuju po svetinjama. Dobivaju nagrade u Hrvatskoj. Portali se izruguju sa svecima. Sjetite se samo kad je sveti Leopold Bogdan Mandić, šta su mu radili kad je bilo aktualno u Zagrebu, dakle kad su ljudi došli vidjeti i tako dalje. Mediji su ga napadali na nimalo drukčiji način od onoga što su sad nazovi vandali napravili u zagrebačkim Šestinama. Dakle, to je sve kao da je iz onog sustava ta mržnja prema crkvi da se nastavila. Ne kao, nego je.
Zbog toga, jer, gledajte, priznao, želi to priznati netko ili ne. Međutim, crkva je jedini stvarni kontinuitet u povijesti hrvatskog naroda. Mi smo zaista opstali zato jer smo imali čvrstu vezu s crkvom i bez toga nas kao naroda nema. Mi kao brojčano mali narod bismo nestali i nestaćemo ako se mi odmaknemo od nečega što nas veže. A najčvrše vezivo je upravo katolička crkva. I zato oni znaju gdje će udariti. To je točno ovo što govorite. To je znači ostatak iz onog sustava gdje je vjera pokušana biti zabranjena, ali nisu uspjeli zbog toga što je ipak narodni duh jači nego što je bila vjera njihova u komunizam, jer tamo je vjera u komunizam je zaista nešto što je bilo, ali to je sad druga tema. Ukratko, u pravu ste, mislim da se radi o ostacima onoga što je bilo do 90. godine, da to nikada nije, nažalost, iskorijenjeno i da ti ljudi ili njihovi nasljednici ili njihova djeca, unuci, ne znam tko, da djeluju. Jer ako pogledate malo tko su ti ljudi, ako se otkrije tko je ovo radio, ja sam siguran da će biti neke poveznice između tih ljudi i nekih ljudi koji su bili bitni u onom bivšem sustavu u smislu represije. Ja sam vas zato zapravo i pozvao u emisiji. Ima tu nekoliko i poveznica koje će gledatelji sami uočiti. Vi ste svojim filmovima i svojim drugim aktivnostima dakle razotkrivali upravo taj zločinački dio komunizma prema vjernicima i prema crkvi. Svi znamo za vaš film o Međugorju, za Gospu i tako dalje. I zapravo to su nekakve stvari koje su tada rađene u ime države. Sada se rade onako podzemno, prizemno, na neke druge načine, ali se i dalje rade. Zapravo nema nikakve razlike između medijskog nasrtaja na vjernika, fizičkog nasrtaja što smo vidjeli kod pokojne, nažalost, doktorice Ružice Čavar, kada zapravo se šalje poruka kada netko nju udari šakom u glavu zbog njenog vjerskog opredjeljenja i ne bude uopće kažnjeno gonjen. I onda normalno da može se očekivati ovakva situacija kakva se dogodila u Šestini. Pa gledajte, kad spomenete film Gospa, ja ću reći, nakon toga filma, znači ja sam imao najnormalnije, ja mislim da sam ja po svojim uvjerenjima sam zaista liberalna osoba, nikada nisam nikoga ni za što osuđivao, niti me briga kako tko živi. Živim svoj život, živim najbolje kako znam i mogu i jednostavno me nije briga što ljudi rade. Kad je i do Gospe, dok nije bila premijera u Radio City Music Hallu u New Yorku, nakon toga po Hrvatskoj, po svijetu kako je film igrao, meni je došao jedan novinar koji je pokojni. Nema ga više, koji je bio s one druge strane i rekao mi je, znaš šta, ti ćeš ovo sigurno platiti. Ja sam rekao, što? Pa rekao je, on ne zbog filma. Film se uopće nije bavio da li je ukazanje bilo autentično ili nije, nego mi smo se bavili, ja sam se zapravo bavio, film je posvećen 664 hrvatskih svećenika, časnih sestara, biskupa i bogoslova koji su ubijeni od strane komunističkog režima. On je rekao, to ti neće biti oprošteno. Znači, taj zadnji titl u filmu gdje je bila ta posveta, to ti neće biti oprošteno i ja do dan danas i vjerojatno zauvijek dok ne odem s ovog svijeta ću nositi za te ljude krimen. Ja sam na njega ponosan jer to nije krimen, to je samo moja posveta ljudima koji su ubijeni na pravdi Boga. Samo zato što su bili svećenici, što su bili normalni ljudi koji nisu nikome željeli zlo, nisu učinili zlo. Meni je jedan svećenik zapravo rekao, koji se bavi povješću, da proporcionalno broju stanovnika ili proporcionalno broju jednog naroda, bez obzira živjeli u Republici Hrvatskoj, BiH, u svijetu, je ta brojka od 664 ubijena svećenika najveća na svijetu. Da. Dakle, ni Stalin proporcionalno broju onih kojima je vladao nije ubio toliko svećenika. Da, to u Poljskoj znamo, tamo i u Katinskoj šumi, kada je elita nastradala i vojna i tako dalje, ali nigdje toliko svećenika proporcionalno broju stanovnika nije ubijeno kao i to na koje načine su ti ljudi ubijani. Nekima je živima derana koža, kao nekim svećenicima u Lici. Pribijali su ih na križeve, palili su ih. To je strašan. To je, gledajte, imate knjigu Ante Bakovića koja je fantastična, hrvatski martirologi, gdje on govori o svakoj sudbini pojedinačno sa fotografijama, sa svim stvarima. Tako, to je, recimo, to koga zanima, to je najbolje mjesto, najbolje su podaci upravo tamo. To je grozno šta su ljudi prošli u ime vjere i u ime činjenja dobra za svoj narod hrvatski. I kakav je onda to narod, mislim, ne mislim sad baš svi, ali
kakvi su to ljudi koji onda nakon svega, nakon ovakvih spoznaja, pa makar u jednom mandatu za recimo predsjednika Republike izaberu čovjeka koji pripada obitelji koja je progonila svećenike i recimo čak se otac tog jednog bivšeg predsjednika izravno sumnjiči za zločin počinjen nad širokobriješkim fratrima. Pa gledajte, to je bolje. Kako su oni izabrali takvog čovjeka? Pa znate, teško to reći. Ja moram priznati da ulaziti u genezu psihološku dijela hrvatskog naroda vrlo je teško. Znate, jer mi imamo fantastične stvari, imamo neke stvari koje su poput ove koje govorite. To nema nikakve logike. Zaista nema nikakve logike. Zašto se dogodilo, dragog Boga pita, jer to mi je vrlo teško kazati. Ali da je bolesno, je bolesno. I ono gdje je zapravo poveznica, to je... Stepinac. I sad prije nego nastavimo ovaj razgovor, dragi gledatelji, sad ćete u Bujici vidjeti po prvi puta u televizijskom eteru najavu za jedan veliki film Dominika Sedlara o jedinom razgovoru koji je blaženi, a uvjereni smo i uskoro sveti Alojzije Stepinac, vodio sa komunističkim diktatorom Josipom Brozom. Premijera, dakle, filma naslovljenog Razgovor biti će u Zagrebu 20. travnja ove godine i sada ćete vidjeti najavu tog filma. Where do you think God goes when war rages and innocent lives are lost? To love or to hate, those are the options. God grants us those options, and we choose. It's up to us. So war is a choice. Josip. Aloysia. We finally meet. Please, have a seat. I wanted to meet you in person. I'm glad you came. It's always better to discuss important matters face to face, don't you think? The two of us need to come to an agreement on the basic idea of how the church should go on. We can agree that help is what people need. Our approaches are different, but our goal is the same. I personally wish for this to happen. So do we, but not an agreement where we agree to destroy ourselves. If you refuse, you will have to accept full responsibility. For what? Consequences. You allow yourself. What would the church want you to wonder? Our thoughts belong only to us, as do our secrets. You have never kissed a woman? No. But at night, when all is dark and our thoughts belong to ourselves, do you think of her? I allow myself the privilege to wonder, yes. Then by God, you must have a drink with me! I would betray the cross that I wear around my neck and the vow that I chose to live by if I did not speak the truth. You have been preaching against communism from day one. I have nothing to hide. My soul is pure. Is yours? There are people who want to see you prosecuted. Any word. You're a puppet of the Pope. And are you not one of Stalin? I am the General Secretary of the Communist Party. I address you as a son of a Catholic family. Enough. Time is running out. I fear we will never come to a resolution. We can. We're building a new way of life. You and I, we can coexist. You don't need the chain that is the Vatican to drag you down. To new ideas. To truth. Kakav otac, takav sin. Nešto kasnije, dragi gledatelji, velika ekskluziva, ali ostanite uz program Z1 televizije i Bujicu. Gospodine Sedlar, ovo je film Dominika Sedlara. Ovo je film Dominika Sedlara. On je napisao i scenarij za taj film. Film se temelji na jedinom susretu Stepinca i Tita koji se dogodio 4. lipnja 1945. godine. To je igrani film, znači to nije dokumentarni film, to je igrani film sa dvoje sjajnih engleskih glumaca. Kaspar Philipson igra Tita, a Stepinca igra Dylan Turner. Igraju i neki naši glumci, igra Doris Pinčić, igra Ivan Solarić, još neki glumci, ali svako radi se o jednoj zaista, ja mislim, jedna fenomenalna priča koja je, taj susret je u mnogom odredio što će se događati u Hrvatskoj i u Jugoslaviji za vrijeme Jugoslavije nakon toga susreta. Jer da je Stepinac pristao
odvojiti se od Vatikana bila bi katastrofa za hrvatski narod. On je to jako dobro znao i on upravo zbog toga nije mogao pristati na ovo što mu je nudio Tito. Inače, to, znači, to nije nikakav propagandni film, to je film o dva sata u životu te dvojice ljudi koji su bitno odredili hrvatsku povijest. Recite nam, eto, donekle ljudi znaju o čemu se radi, ali za one koji možda ne znaju, kako je došlo do tog razgovora, što je Tito namjeravao, zapravo već smo nešto i rekli, kako se držao Stepinac, da malo čujemo o tome. To je jedan apsolutno muški razgovor. Dvojice ljudi koji su uvjereni u to što govore. I oni se nikako nisu mogli oko ničega dogovoriti. Oni jedno na kraju kažu jedan drugome da oko nečega, ali to ne bih želio otkrivati. Međutim, Tito je uvjereni komunist, Tito je odgojen na Staljinu, Tito je diktator i on slijedi tu svoju ideju i smatra da Stepinac mora se maknuti od Vatikana. Zašto? Ne zbog toga. Znači, on je zapravo htio ono što Kinezi zapravo su uspjeli na jedan način, napraviti nekakvu posebnu crkvu ovdje koja ne bi bila pod ingerencijom. A zašto je htio napraviti? Htio je napraviti zbog toga jer lakše bi ih eliminirao. Jer ovako je, vi kad imate ipak utočište u nešemu što traje 2000 godina, onda je to vrlo teško iskorijeniti narod iz toga. Stepinac je toga svjestan i oni se iz tih razloga nisu mogli dogovoriti. To je, znači, centralni razlog Tito što je pozvao Stepinca je bio taj da Stepinac pristane na tu njegovu ideju. Stepinac, naravno, nije mogao pristati jer je Stepinac, mislim, uopće glupo me danas govori kakvom se čovjeku radi. Znači, to je razgovor dvojice ljudi koji se ne mogu dogovoriti praktički oko ničega. Jer jedan misli na kršćanski način, na jedan humanistički način. Ovome drugome je Staljin Bog. Njegov Bog je Staljin, a Stepincu je Bog koji nas je sve stvorio. Znači, oni se nisu dogovorili ni oko čega. Međutim, je to jedan, ja mislim, izuzetno dobro napisan razgovor, sjajno napisan i svi ljudi koji su ga do sad gledali, jedna mala grupa ljudi u Americi, u Francuskoj i ovdje kod nas, između ostalih, evo, mogu vam kazati, gledao ga nekoliko časa sestara, biskupa, svećenika, gledao ga je i Nikola Eterović, naš nunci vatikanski u Njemačkoj, i imamo te izjave snimljene, to će sad ići sve vani u javnost. Znači, to je radi se jednom zaista ozbiljnom i odličnom filmu. Kažem, on nije navijački, možeš i ljudi očekivati, šta ja znam što, on je realan. Svako navija za svoje u tom filmu. Da. Onda, da. I to je, kažem, oni se ni oko čega nisu dogovorili, ali je to sve skupa je bitno odredilo povijest nakon 45. godine. Dobro, odredilo je sudbinu Blaženog Alojzija Stepinca. Absolutno. Zapravo je Tito tada, nakon neuspjelog razgovora, više ih kasnije nije bilo, odlučio otrovati ga. Apsolutno. On je odlučio da ovaj nestane na sve moguće načine i on je nestao u smislu pojavljivanja javnosti jer su ga zatvorili pa onda bio u kućnom pritvoru. Na koncu su ga i otrovali. Međutim, a trovač još živi. A čujte, trovač još živi. To je zanimljivo, znate. Da. Eto, ali kažem, meni je drago da ovaj film napravljen, da je napravljen na takvoj razini. Dominik, ja mislim da je napravio zaista jedan sjajan posao i mene veseli da će biti ovdje. Ja, evo, ovim putem pozivam sve koje zanima, a mislim da bi svakog normalnog hrvatskog čovjeka trebalo zanimati što je sadržaj toga razgovora, na koji način se igra. Inače, radi se o dvoje zaista sjajnih glumaca koji će nam doći na premijeru ovdje iz Londona i iz Kopenhagena gdje žive. Da pogledaju o čem se radi. Znate, da jednostavno vide, jer o tom se malo zna. A izuzetno je važno. Izuzetno je važno. I ono što je također sad tu bitno, to je upravo to naličje tog zločinačkog sustava, pa možemo povezati taj napad na Šestinama, ovo sve o čemu sam govorio. I naravno, medijski izostanak interesa za jedan takav film. Ja ne znam je li Dominik dogovorio, ali je li HTV pokazao kakav interes? Ministarstvo kulture, ministrica? Gledajte, mi ovaj put nismo ovaj film prijavljivali na Havci, na Ministarstvo kulture. Lagao bih da kažem da smo prijavljivali. Nismo prijavljivali. Odustali ste već uopće od toga. Gledajte, odustao sam za ovaj film. Kasnije o ovom drugom ćemo razgovarati. To možemo razgovarati oko toga. O tome ćemo razgovarati, da. Ali, tako da, ovo je film svakako nastao uz pomoć nekolicine Hrvata iz dijaspore i Croatia filma. Croatia film, znači, iz Hrvatske. Ljudi poput Zima. Je, gospodin Zima, zatim gospodin Kikaš, Hrvojić, zatim Frank Lulić. Oni su pomogli da mi ovaj film
da film izađe van i da bude na takvoj razini, znate, jer nažalost kod nas, mnogi su me pitali zašto nisu igrali hrvatski glumci. Mi nažalost nemamo ovaj čas, mi nemamo tu vrstu glumaca koji dva sata, to je razgovor koji film traje sat i 50 minuta. Od toga vam je sat i jedno 35 minuta je razgovor njih dvoje. To mora biti izuzetno dobro igrano. Znate, kao što smo prije... Ali ima, zato postoje glumci za razna piva, za, ne znam, za srpske nekakve sapunice, onda idu pa glume hrvatske tobože generale, pa onda to sve ispadne treš i vrlo loše. Čujte, mi smo se vodili, i Dominik se najviše vodio, činjenicom da to mora biti dobro, mora biti autentično. Ti ljudi su prevelike osobnosti, neovisno o tome ko šta o kome misli, to su dvije ogromne osobnosti koje jednostavno mora se donijeti na pravi način da ne ispane lakrdija. Znate, jer to može se lako pretvoriti u lakrdiju, neovisno o tome o kojim se likovima radi, ako to ne glume glumci koji su adekvatni. I sad, eto, dobro, možemo odmah postaviti pitanje o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, koja se, na primjer, protivi tome da Alojzije Stepinac bude svet, a s druge strane podržava velikorusku agresiju na Ukrajinu. Srpska pravoslavna crkva. Prozvao sam ih, pa su onda oni mene nešto pokušavali prozivati. Činjenica je da njihova takozvana sveštena lica, čak i na njihovim misama u hramovima, na njihovim obredima, zapravo otvoreno navijaju za velikorusku agresiju. A toliko su se ove Pupovčeve novosti ustrtarile da sad one pokušavaju u nekim tekstovima čak odvojiti Prvoslava Porfirija Perića od kao tog dijela Srpske pravoslavne crkve. Kao da to nije organizacija u hijerarhijskom smislu kao vojska. Prema tome, samo su se dogovorili, podijelili su uloge. Porfirije će to Bože biti miroljubiv i ono, peace, a ovi će opet raditi svoju rolu, svi zadovoljni. Nažalost, Srpska pravoslavna crkva je puno manje crkva nego što je politička organizacija. Oni su od početka imali svoje planove političke koji su bili vezani uz ostvarivanje velikosrpskih ciljeva. To smo mi jako dobro osjetili na svojoj koži od načrtanija, od uopće dolazaka. Jer gledajte, problem sa Srbima u Hrvatskoj počinje koncem 19. stoljeća. Kad su ekstremisti iz Srpske pravoslavne crkve poslali ekstremiste u Hrvatsku. Do tada su Srbi živjeli po gradovima, bili su normalan dio normalnog života. Nakon toga nastaje ludnica. I nakon toga, pazite, ali oni nisu naučili ništa od odnosa sa Hrvatima. Taj dio je ekstremni. Zašto nisu naučili? Gledajte, oni su svaki put, kada je bio sukob sa Hrvatima pravi, kad je nakon godina hrvatske šutnje nastupilo hrvatsko djelovanje, dio je njih nestajao. Ja ne mogu opravdati nikakvo nestajanje nikoga, niti opravdavam. Ali, ako vas neko desetljećima pokušava maknuti iz nečega što je vaše, ako vam pokušava kazati da vi niste taj, nego da ste vi netko drugi, onda vi imate pravo reagirati. Mi smo, znači, desetljećima bili napadani i optuživani i ubijani kao Hrvati i mi smo na hrvatski način govorili. Zadnji odgovor bila je Oluja. Oni to mogu proglašavati bilo čim, pazite. Ali to je najblistavija hrvatska pobjeda i ako oni iz toga nisu naučili, što je vrlo blizu, što je bilo jučer, gledajte, ponovit će se stvari ponovo. Ja ne mislim da se može drugačije dogoditi, jer kažem, mi nismo napadani bili kao Finci ili kao ne znam ko, nego kao Hrvati. Prema tome, ovo je bio hrvatski odgovor na jedan pritisak koji je velikim dijelom dolazio iz Srpske pravoslavne crkve, što je žalosno. Jer crkva je morala biti ekumenski raspoložena, a nikako drugačije. Međutim, njihov ekumenizam je takav da njihov onaj Porfirije je došao helikopterem vojnim, ne znam, dole u Crnu Goru kad su proglašavali bili nekoga u nekoj pancir košulji, ne znam šta. Sa automatima. Mislim, to je bolesno. Pazite, to je bolesno. Vi možete zamisliti... Neki su i padobranom skakali. Skakali padobranom, pazite. Možete vi zamisliti da Bozani skače s padobranom, ne znam gdje, dole na Udbini ili... To bi bilo bolesno. Mene bi bilo bolesno. Ja bi se stidio svog kardinala da se to dogodi. Ili bilo kojega svećenika, znate. A njima je to sjajno. Oni to uživaju u tome. Ja ne znam šta je. To je bolesno. I sad podržavaju Putina i velikorusku agresiju. Što mislite o tome? Pa, to je nastavak samo svega toga, pazite. To je nažalost nastavak. I zato je vrlo neobično da papa uopće kontaktira i pita za mišljenje Srpsku pravoslavnu crkvu o tome da li je Stepinac za proglasiti svetim ili ne. To je uvreda iz Ivana Pavla II.
pazite, koji je proglasio Stepinca blaženim. Prema tome, to je jedna bolesna situacija potpuno, znate, bolesna situacija, cijeli svijet je osudio agresiju, osudio je zločin, osudio je sve u najgore, pa gledamo svaki dan. Ja sam bio sad dva dana u Poljskoj, vratio sam se jučer, vidio sam desetke tisuća ljudi koji suludo hode, koji ne znaju gdje su, i zaista Poljacima ovdje svaka čast koji su primili te ljude, koji su im braća po Kristu, koji su ih primili i dali su im svoj dom, kao što u krajnjem slučaju i Hrvatska dala, i sve države su dale utočište tim jadnim ljudima. Bili su u Varšavi. Da, bio sam u Varšavi, bio sam u Vroclavu. Gospodine Sedlar, snimali ste film svojedobno o Julii Timošenko, bivšoj premijerki Ukrajine. Ona se obratila jednim videom iz Kijeve gdje je zahvalila Hrvatima na potpori, uključujući i državnu vlast, ovaj dio oko premijera, ne oko Milanovića. Kako je gospođa Timošenko? Vi se čujete s njim? Ja sam se s njom čuo u zadnjih mjesec dana, sam se čuo 4 puta s njom. Više sam se čuo sa njezinom kćerkom i sa zetom. Ona je dobro, ovaj čas je dobro. Ona je u Ukrajini. Ona je iz Ukrajine ići neće. Gledajte, ona je zaista legendarna osoba u Ukrajini i u svijetu. Ona je simbol za mnoge ljude Ukrajine i ona ići iz Ukrajine sigurno neće. Da se ne znam što dogodi, ona pobjed 100% neće. Ona je optimistična. Jedino ono što je krivo, kao i mnogima, zašto se ne angažira Zapad više. On bi se morao angažirati više, pazite. Jer imamo jako dobar primjer koji isto nije bio prije 300 godina, nego 38. godine, Minhenski sporazum, gdje su Hitler i Mussolini, Chamberlain i Daladier dogovorili zapravo podjelu jedne male države Čehoslovačke tada, i gdje su se zapravo dogovorili oko svega, oko početka Drugog svjetskog rata. Sad ako se ne reagira, tko zna gdje je kraj? Jeste li vi sigurni da za 15 dana ovdje neće biti problema? Niko nije siguran. Pa pored takozvane Republike Srpske, Dodika i određenih hrvatskih slijepaca koji ne razumiju situaciju, pa čak se protive sankcijama nad Rusijom, sve je moguće. Gledajte, sve je moguće, ja se nadam da do toga neće doći, ali gledajte, mi moramo biti spremni apsolutno na sve. Jer živimo u takvom okruženju koje se povijesno pokazalo da mi ne možemo biti sigurni u to prijateljstvo, i prijateljstva nema, nažalost. Mi moramo biti spremni, naša vojska mora biti spremna, policija, narod, mi se moramo spremiti za eventualiju. Daj Bože da nikada do toga ne dođe, ali spremni biti moramo, apsolutno. Sa svojim izraelskim partnerima radili ste još neke filmove baš vezane uz Ukrajinu, snimali određene lokacije koje su sada bombardirane, a tiču se holokausta i strahovitih židovskih žrtvi koje je taj narod pretrpio tijekom Hitlerove najezde prema istoku. Gledajte, perverzno je slušati ruske Putinove i ostalih Rusa koji su na vlasti, govore da oni hoće provesti denacifikaciju, ne znam kao sve što nazvali, Ukrajine. Prva stvar što su oni u Kijevu bombardirali bio je spomenik u Babi Jaru. Za one koji ne znaju što je Babi Jar, to je predgrađe Kijeva gdje koncem rujna 1941. godine Njemci su ubili u dva dana 33.771 Židova. Samo 29 je uspjelo pobjeći. Znači, to je stravičan broj. U dva dana ubi toliko ljudi na jednom mjestu. Poslije fotografije, poslije sve, poslije dokumentacije. To je onako zločin jedan koji se dogodio grozno. Prva stvar koju Rusi napadaju u Kijevu je bio taj spomenik. Jučer sam čitao negdje da su još jedan spomenik u Harkivu, ne znam gdje, židovski jednu menoru veliku, da su bombardirali. E sad, tko je tu nacist? Samo ovdje ja mislim da se dogodila jedna zamjena teza. Mi stalno govorimo o tome da je Putin Hitler. Međutim, znate ko je Putin za mene? Stalin. Samo komunisti su se izvukli na neki način, ne znam koji ih je izvukao, valjda uspješnost i jedan PR-ovski talent. Niko više o tom ne govori, pazite. Dajte mi recite, gospodin Sedlar, baš zato što ste počeli, da raščistimo upravo te nedoumice. Pa zar sovjetska Rusija, Staljinova Rusija, nije bila antisemitska itekako, naročito u klasnom smislu? Pa koliko je Židova protjerano iz takozvanog Sovjetskog saveza u Izrael? Pa u duhu komunizma je antisemitizam. Nikakve tu razlike, to su sve izmi. Nema u odnosu na što je tom nedužnom narodu rađeno
sa strane nacista. Zapravo, pa i u Hrvatskoj su komunisti se vrlo lijepo snašli u stanovima židovskim. Nisu oni vratili židovima ono što je njima oteto. A slično je naravno i bilo u komunističkoj Rusiji. Ja sam napravio film koji još nije prikazan, a naslov mi je Stradanje Židova u Titovoj Jugoslaviji. I tu imamo u prvih 7-8 minuta imamo stradanje, jer gledajte, Židovi su nakon Drugog svjetskog rata nadali su se da će doći demokracija na način da više da će svugdje neće biti proganjeni što su bili Židovi. To se dogodilo u zapadnom svijetu. U komunističkim zemljama se to nije dogodilo. Ne može se, za Staljina je, gledajte, Staljin je po mnogim pričama, nema podataka, naravno, to je NKVD i to pita Boga što je bilo. Međutim, on nije došao k čerki na vjenčanje zato što je ona udala za Židova. Oni su bili vrlo vezani za neke Židove. On je progonio, ubio je nekoliko židovskih pjesnika. Bila je noć ubijanja židovskih liječnika jer su ih optužili da oni truju rukovodioce ove sovjetske. Tako da je tu je bio jedan progon u Sovjetskom savezu Židova ogroman. U Jugoslaviji se to također događalo. Gledajte, postoje podaci. Pa gledajte što je najperverznije kod nas. Praćeni su, izbacivali su iz stanova Židovi, useljavali su komunisti koji nikad nisu izašli iz tih stanova i kuća. Međutim, znači, Tito je umro 81. godine, ali titoizam je ostao. Ja imam papire koji su sad prije par mjeseci izašli vani iz Titovog arhiva, gdje se vidi da su do 89. Pazite, 89. znači već je Jugoslavija debelo blizu kraja, židovska djeca koja su išla u odmaralište u Pirovac bila su praćena od strane tajnih jugoslavenskih službi. Poslije papiri, imena, sve. Neki ljudi su još živi koji su ih pratili, pazite. Zašto su ih pratili? Pratili su jer su htjeli znati šta djeca pričaju, šta ih ovi uče, učitelji i tako dalje. Evo, to, prema tome... Ajmo sad na Putina. Znači, vi tvrdite da je zapravo to njegovo posljedica jedno, da staljinizam napada apsolutno u ovom trenutku Evropu. Da, apsolutno. Ja mislim da je to staljinizam, da je to nešto što je... Gledajte, razlika... Kako je Izrael reagirao na granatiranje tih spomenika užasnim mjestima? Pa nije im bilo drago, znate. Samo židovska zajednica uvijek oprez, oni nisu željeli se ničim izletjeti vani, ali da je bilo drago, nije im bilo drago. Gledajte, to je zaista ogroman simbol. To je jedan od najvećih simbola stradanja Židova u Drugom svjetskom ratu. Pa i ta terminologija kada oni napadaju ukrajinske oružane snage, kada govore o takozvanoj denacifikaciji, to je zapravo terminologija, to je agitprop, to je preuzeto od komunista. Pa na kraju krajeva i taj Berlinski zid nije Berlinski zid. On je izvorno se zove antifašistički obrambeni zid. Pa to su ti antifašisti. Ti antifašisti danas napadaju u onom najgorem smislu te riječi, kako mi znamo i u Hrvatskoj, oni napadaju Ukrajinu. Da, oni napadaju ukrajinske domoljube, oni napadaju proeuropske snage. Napadaju je komunisti, armija koja je nasljednica Crvene armije. Ne, samo ovo je, znate što... Simbolim je petokraka Crvena. Apsolutno, apsolutno. Na onom dronu iznad Zagreba, pa on ima petokraku na rep. Da. Ne, gledajte, ono što je u ovoj cijeloj tragediji ukrajinskoj dobro je to da će se oni sad napokon ujediniti. Jer ja sam radio dva filma u Juliji Timošenko, jednu kazališnu predstavu. Kad sam gore razgovarao sa mnogim ljudima, gore je prvo bio problem jezika, jer masa ljudi nije govorila ukrajinski. Ja mislim da će se oni sad, dogodit će se to kao što se nama dogodilo 90. godina. Znate, dogodit će se to, oni će se ujediniti i tamo više Rusija će jako, jako teško u bilo kojem smislu opstati neka ideja velikoruska ili uopće ruska, znate. Jer događaju se uvijek, nijedna reakcija nije bez nekog korijena. Znate, ljudi zaboravljaju kako je mogao. Mogao je zato što se nešto dogodilo prije. Ja ću reći samo jednu stvar po pitanju jezika. Do 1862. na hrvatskim pozornicama se nisu igrali komadi na hrvatskom jeziku nego na njemačkom. U Zagrebu nakon toga, kad je odigrana prva predstava na hrvatskom jeziku, gore na Gornjem gradu, znate koliko godina kasnije nije igran komad ne na njemačkom, nego njemačkog pisca? 43 godine. To je faktografija. I sad kad neko kaže kako, pa ima njemačka genija ili književnika, ima, ali postoji memorija naroda. Ako ste vi mene uvrijedili, moja djeca neće htjeti prihvatiti nešto što ima veze s tim. Ima li ukrajinski narod snage za tako nešto
ako ga usporedimo recimo s nama, slično sad proživljavaju, hoće li oni napraviti hrvatske pogreške da za 30 godina od trenutka kad završi ovaj rat, bez obzira kada će završiti, u vladi imaju nekakve pobunje, u parlamentu imaju recimo ratnog gradonačelnika iz nekog grada sa istoka koji je okupiran. Može li se njima dogoditi nekakva varijanta Milorada Pupovca da ruski zločinci naprave sad stranku ove dvije odmetnute republike i nakon toga eto da za 30 godina imaju potpredsjednika vlade u Ukrajini. Jesu li Ukrajinci toliko glupi kad su već Hrvati tako glupi? Gledajte, sve se može dogoditi, ali ako im se dogodi, to će biti katastrofa i bit će dokaz njihove gluposti. Da li će se dogoditi, ne znam. Teško govoriti. Da. I sad, evo da vas još pitam za ovaj dio propagandnog rata, možda kroz jednu sličicu sad najnoviju. Ovih dana vidjeli smo vijest o tome kako je Ukrajina zarobila jednu snajpericu tamo sa istoka koja je čak proslavila se time u navodnim znacima što je ubijala ukrajinske zatvorenike, zarobljenike vojne. Ona je Srbijanka, ona je iz Srbije i sad opet ovi mediji koji su zapravo prikriveno u funkciji velikoruske agresije na ovim prostorima su znači prikriveno za njih. Oni prenose kao autentičnu vijest srbijanskog MUP-a gdje tamo Vulinova ili ne znam čija ekipa priopćava kako ne, kako ta snajperistica nije to ona. Ona je u zatvoru negdje u Srbiji, a zapravo je potpuno jasno da u zatvoru nje nema, nego da se falsificirao identitet i ovo i ono. I sad bi mi trebali vjerovati tome što kaže Srbija. Pa to je stari način da šaljete negdje pse rata tako da prikažete da su u zatvoru, recimo, u Srbiji. Što kažete o tim specijalnim oblicima ratovanja? Prikazuju slike tobože ovih, od Kadirova ovih, šta viču Allahu Ekber, pa onda ubijaju kršćane za račun Putina kao zaštitnika kršćanstva iz Mariupolja. Ima više svjetla nego u ovom studiju, a svi znamo da uopće nema struje u Mariupolju. Kako može da biti svjetlo, mislim? Gledajte, sve što dolazi sa srpske strane u smislu propagande, to nije za vjerovat, zaista. Sa ruske strane sada također, znate. To je jedan, to su sotonistički sustavi koji jednostavno rade to što rade. Oni rade sve u ime cilja, cilj opravdava sredstvo. Prema tome nije ih brige. Znači, to je tako da to je jednostavno ljudi ne smiju na to nasjedati. Ništa drugo, ja mislim. To je sve. Abramović, trovanje, to je također aktualno. Slušajte, ja sam vidio danas popodne isto novinama. A gledajte, to je isto jedan dio sustava. Znači, najnormalnije truju po svijetu, to je njima normalno. Od onoga kišobra, kad su kišobra tamo onoga u Londonu, 40, ne znam koje godine su ga proboli. Pa to je stari što, smazite. Sve svoje ljude tamo koji su prose vlasti, otruju ih na ovaj ili onaj način. Gledajte, postoji... I kako neko to uopće može podržavati? Takav jedan Gledajte, postoje bolesni ljudi. Postoje bolesnih ljudi jako mnogo na svijetu koji to podržavaju. Mislim, naravno da to ja drugog objašnjenja nemam. Kako ocjenjujete hrvatsko držanje ovoj priči? Evo, u ovim trenucima je sastanak u Zagrebu slovenskog premijera Janše, hrvatskog premijera Plenkovića. Oni su tu zapravo na strani slobode u Europi u ovom trenutku. Janše je bio među prvima. Ja znam da vi imate dobre kontakte s njime. Tamo su i izbori. On zapravo ratuje sa proruskom Slovenijom koja stoji iza njihove kompletne ljevice. Pa gledajte, on Janša ne ratuje samo sa proruskom, nego on ratuje protiv komunista u Sloveniji. Gledajte, jer on je, ljudi ne znaju ko je bio Janša do 90. godine. Gledajte, on je bio jedan od prvih boraca protiv komunizma ovdje. I naravno da on zna o čem se radi. On zna rusku logiku, zna komunističku logiku. I ono, ako moj odgovor na pitanje kako se ponaša hrvatska strana, ja mislim da se ponaša dobro. Jer gledajte, nema druge opcije. Mi moramo biti za demokraciju, mi moramo biti za slobodu. Sa svim nedostacima koje ima zapadni svijet. Ali nemate boljega. Mi moramo biti za to jer drugog načina nema. Ja ne vidim drugi bolji način. I moramo biti za neovisnu, samostalnu Ukrajinu koja će biti svoja. Sad će ona biti neutralna, ovakva, onakva. To je sad pitanje detalja, neko oni to odlučuju kako hoće. Ali to da neko u ime
oslobađanja zemlje od jedne vlasti, od denacifikacije, to su budalašne. To je zločin koji se radi protiv ljudi i ja se nadam da će jednostavno Ukrajina pobijediti što prije to bolje. I onda dobije, kad kaže Putinu da je zločinac, hrvatski ministar vanjskih poslova dobije prosvjednu notu od veleposlanstva Rusije u Republici. Šta će veleposlanik raditi nego slat prosvjedne note? Šta on sad može nego slat prosvjedne note i gledat šta mu javi iz Moskve? Ako smo u ratu, ako je Europa u ratu s njima, da. Pa uopće taj oblik komunikacije bespotreban. Da, to je njihov oblik komunikacije. Svaki ima svoju logiku, svaki ima svoj način komuniciranja. Oni su to. Gospodine Sedlar, veliku ste buku, evo ulazimo u zadnjih 10 minuta emisije, izazvali kada ste slavnog Oskarovca Kevina Spacija doveli u Zagreb. Pa bila je buka, znate šta, jer ja ću reći, ko se pobunio? Pobunio se opet ova ekipa, da ne kaže, sad nećemo sad spominjati ljude, jer me ne zanima, ovi koji prate znaju ko je. Ne, marginalci, zapravo duhovni i svaki drugi. Jer kad dođe takav čovjek, nikada veća osoba u tom poslu nije došla u Zagreb, nikada. Nikada u povijesti Zagreba. To je najnagrađivaniji glumac svih vremena. On ima dva Oscara. Ima Emmy, ima BAFTA, ima Laurence Olivier, ima nagradu na Brodiju Tony. Znači, ne postoji nitko koji je bolji glumac od njega. Može biti te kategorije, njih ima ih 3, 5, 7, ne znam koliko u svijetu, ali većega nema. Prema tome, on je uvreda za ove mediokritete koji su tu. I meni je čast i drago mi je da sam zajedno sa svojim sinom i sa prijateljima iz svijeta, da smo se dogovorili s njim, koji je prijatelj dugogodišnji naš, da dođe u Zagreb i da on igra Tuđmana, da igra najvećega. Pazite. Mogu vas pitati, kako može glumit američkog predsjednika, mislim da je Kulat Karata u onoj seriji, a ne može hrvatskog. Onda izvlače neke njegove biografske podatke. Svako ima pravo na svoj privatan život. Ne, ali oni su izlazili. Na kraju krajeva, pa on je glumac. Šta su sad oni mislili da će dovesti nekakvog... Pa niste mogli dovesti fratra da glumi Tuđmana. Doveli ste glumca. Mislim, pa glumci imaju svoje kontroverze, imaju svoje slučajeve. Na kraju krajeva... O čemu se ovdje radilo kod Spacija? Ma gledajte, Space je bio... On tvrdi da je namješteno. Ma, gledajte, on nikada nije... Bio je žrtva reketa. On je bio žrtva reketa broj jedan. On nikada nije bio na sudu zato što ga se optužuje, jer je sud 4 puta odbacivao optužbe protiv njega. To je jedan sjajan čovjek, sjajan intelektualac i najbolji mogući glumac. Ali da je došao glumit, recimo, Tita... E, sad, to je druga stvar. Šta bi bilo onda? Ili da su ga doveli neki drugi. Da ga nisi doveo, da ga doveo neko s ove kontra strane. A to baš hoću reći. Taj bi dobio odlikovanje. Da ga je recimo doveo Frljić ili netko sličan, onda bi to bio nagrađivani Oskarovac, čovjek kojem je namješteno, koji nije imao zapravo nikakav skandal. Kako bi onda izvještavali? A izvještavali to kao što ste rekli. Nema drugog načina izvještavanja, jer to je sve namješteno. Oni, gledajte, oni prvo ne podnose mene. Onda ne podnose to kad nekoga dovedete od te kategorije. Gledajte, oni nisu glupi, oni ne znaju tko je on. Jer gledajte, Kevin Spacey je, mislim, top glumac svjetski, nema boljega. E i sad još kad on igra Tuđmana, a Tuđman je njima srušio sve njihovo što je njima u životu bilo važno. E sad, to je katastrofa za njih. To je mentalna katastrofa. Ja se beskreno veselim. 100. obljetnici Franje Tuđmana, njegovog rođenja, kad će oni vidjeti kako genijalni glumac igra najvećeg hrvatskog političara u povijesti. E sad, kako on to radi, vidjet ćete ekskluzivno u ovom trenutku u Bujici. Po prvi puta u eter izlaze kadrovi, isječak jedan eto iz filma Jakova Sedlara, sa Kevinom Spacijem, dvostrukim Oskarovcem koji glumi doktora Franju Tuđmana, bilo jednom u Hrvatskoj. Pazite sad ovo, ona scena s onim vragovima žutim, zelenim, ovo. E, baš nam je to Jakov dao i hvala vam na tome. We will not allow the remnants of the communist system that we found to succeed over the establishment of our Croatian freedom and democracy. We will not allow all that has been achieved to be called into question by those political dilettantes, headless scatterbrains who do not see what democracy and freedom is really about in Croatia today and in the world.
nećemo dopustiti onima koji se vežu i sa crnim vragom protiv hrvatske slobode i hrvatske nezavisnosti. Ne samo sa crnim, nego i zelenim i žutim vragovima. Nećemo dopustiti onima koji se povezuju sa svim protivnicima hrvatske samostalnosti. Ne samo povezuju, nego im se nude. Ne samo da im se nude, nego im se prodaju za judine škude. Kao što se i sami hvale da dobivaju dotacije iz svih centara svijeta. Yes. Yes, we created our Croatia for human rights and freedom of the press, but above all, for the human rights of all Croatian people. But we will not allow those on the side to impose solutions upon us, for Croatia will not be anyone's colony. Croatia, for long enough, was under the Venetians, and under Istanbul, and under Vienna, and under Budapest, and under Belgrade. But Croatia has now won its freedom. It has now achieved its independence, and it has earned the right to decide its own destiny, to stand tall and upright amongst its fellow nations, and never again be under any country or dictator. Pa mislim, skinuo ga je, ne možemo reći da ga nije skinuo. Pa gledajte, skine on sve što hoće skiniti, on skine jer je to zaista jedan vrhunski intelektualac, jedan genijalan glumac koji je, gledajte, on je između ostaloga, on je 6 godina bio direktor Old Vic-a, najpoznatijeg kazališta u Engleskoj, on je kazališni glumac. Jedan fenomenalan čovjek i ovih 8 dana što smo u Zagrebu s njim proveli je bilo zaista blagoslov za sve nas koji smo bili oko njega jer je to jedan čovjek koji zna sve. Kako je on doživio Tuđmana kroz pripreme? Sigurno je čitao, gledao, pratio. Što on misli o Tuđmanu? On je pitao mene kako hoćeš da ga igram. Ja sam rekao, igra je suprotno od ovoga, od lika kojega tumačiš u Kući od karata. Znači, prevaranta, lupeža, ne znam što. Igra je čovjeka sa strasti koji voli to što radi, koji voli svoju državu i svoj narod. On rekao, nema problema, došao je ovdje, vidjet ćete kako ga igrao. Igra ga se zaista sjajno. Jer je to... Gledajte, to je bio je blagoslov raditi s takvim čovjekom, znate. I ja se osjećam zaista privilegiran mi što se prvo znam s njim i Dominik i ja znamo s njim 12-13 godina. I drugo što je došao ovdje i on je odavde nosi sjajne uspomene. On je ovdje ušao u sve ovo naše što mi jesmo. On je naravno Tuđmana proučavao prije što me pitao kako hoću da on to glumi. Pitao me, ja sam mu rekao, on je proučio sve. On je pogledao 100 klipova Tuđmanovi, bez brige budite. To on... Da neko treba glumiti Matu Granića, sad me ova scena podsjetila, kog bi angažirao? Ne znam to, nisam razmišljao. Ili bi bio Danny DeVito ili... Ne znam, može, mogli bi, ima puno glumaca. Seinfeld, onaj, kak se zove onaj iz Seinfelda? Onaj... A onaj sliča... Boba koji igra, onaj, ne znam ime, zaboravio sam ime, ali... George Constanza. George Constanza. E, taj bi bio dobar Mate Granić. Moguće. Nikad ne, možda ga dovedete. A, čujte. Stoti rođendan Franje Tuđmana, premijeru ćete i tempirati. Mi ćemo izaći s premijerom u 11.5. Znači, ićemo prije 14. Bit će i 14. ali ćemo igrati, ali prva premijera će znači biti u Sinestaru 11. svibnja. 11. svibnja, srijeda, bit će 2 projekcije u 6 i 8 sati. I nakon toga će se film moći gledati, igraćemo u Vukovaru, Osijeku, Zadru i Splitu. I nakon toga će se film vidjeti moći na Vimeu. Znači, to je... Biće neki premijera biće po svijetu. Biće u Americi, igramo u 7 gradova i ovom prigodom želio bi se zaista zahvaliti nekim ljudima koji vi ih ovdje isto spominjate vrlo često. Izvolite. Ali bez tih ljudi, naime, mi smo 3 puta sa scenarijem propadili na Havcu. 3 puta. 3 puta su vam odbijali scenarij. Odbijali scenarij Hrvoja Hitreca, jer smo rečeno da smo Hrvoje Hitrec i ja predomoljubni. I mi još ovo nismo zatvorili financije, ali hvala Bogu o tome sad nećemo govoriti. Pa eto, da ste Branko Schmidt, onda ste mogli raditi, ne znam, slušajte, film o plinskim bojlerima i ove što reklamiraju pivo, ove kvazimode stavljate da glume.
pijane branitelje, kako oni svakako kažu. Mi, gledajte, ovdje meni je drago da ima jedna grupa ljudi, nema ih puno, ali ima jedna grupa ljudi koja pomaže sve ovo što mi radimo. Oni znaju da ja od toga nemam ništa što se mene tiče za svoj džep, nego jednostavno radimo stvari koje ovdje ne žele se pomoć, a mislim da bi država trebala, jer umjesto da se daje nekim bosanskim režiserima koji nisu hrvatski državljani novac od strane HAVC-a, od strane Hrvatske države, nama Bosna nikad ništa nije dala na sličan način. Ja idem okolo pa molim ljude, pa bi sad želio zahvaliti ovdje i Toniju Kikašu, i Frenku Luliću, i gospodinu Hrvojiću, Kalebu, Anti Zovku, Franoviću, Matu Sertiću, braći Tolj, gospodinu Babiću, Kalebu. Ima ljudi koji jednostavno žele da ove teme izađu, pazite. Ja kad sam im rekao što radim i u kojim podom radim i da mi država ništa, nažalost, HAVC konkretno, govorim o HAVC-u, nijekom drugome, nije dao, nego da smo odbijeni. Oni su rekli, znaš šta, mi ćemo pomoći koliko možemo. Nije bilo nikakvog limita, oni su pomogli. Naravno, tu imamo i ovdje kod nas ljudi koji su pomogli, razne firme. Firme ne smijemo reklamirati. Tako je. Gospodine Sedlar, još ćemo se evo na kraju emisije, da nam ne pobjegne vrijeme, oprostiti od jednog velikog domoljuba. Nažalost, iz Australije i Sidneja stigla nam je vijest o odlasku hrvatskog viteza Fabijana Lovokovića. On je bio jedan veliki, veliki borac sa perom u ruci za Hrvatsku. Bio je član HOP-a, uređivao je spremnost, surađivao sa brojnim medijima na promociji Hrvatske. Njegov cijeli život bio je borba za Hrvatsku. Otišao je u 95. godini života i ovim putem redakcija Bujice iskazuje najiskreniju sućut njegovoj obitelji, dragim ljudima, mojim prijateljima, isto tako i cijeloj hrvatskoj zajednici u Sidneju i cijeloj Australiji. Uz riječi hrvatski vitez Fabijan Lovoković s nama je. Gospodine Sedlar, vi ste Fabijana poznavali. Poznao sam gospodina Lovokovića, on je dolazio, ja u Australiju idem već od 88. godine, bio sam neki 30-ak puta. On je uvijek dolazio na sve što se događalo, to je bio izuzetno aktivan čovjek na promicanju Hrvatske, na obrani Hrvatske. On je pokretao je i listove, ali napisao jednu fantastičnu knjigu, velika jedna knjiga o Hrvatima u Australiji. I to je nemjerljivo koliko je taj čovjek zaslužan da neke fotografije, znate kako je, bacimo sve te fotografije, on je to sačuvao i napravio je zaista jednu krasnu, krasnu knjigu, veliku, i ostalo je za njega masa napisanih. I nije povijao kičmu, nije nikada se odricao hrvatskih pozdrava. Bio je u jednoj velikoj organizaciji koja se borila za Hrvatsku, Hrvatskom oslobodilačkom pokretu. Bio je u HOP-u. Pukani Srećko Pšeničnik je mene upoznao s njime, tako da sam imao čast. Jedan dragi čovjek koji kad je Hrvatska postala neovisna 91. godine, on je dolazio od ozdo, skupljao je sve. Mislim, bio je jako, jako aktivan. Tako da, eto, šteta da je otišao, isto kao što je šteta da je otišao i naš dragi velečasni Josip Franješ. To je za australijsku zajednicu, za hrvatsku zajednicu u Australiji zapravo veliki gubitak i gospodina Lovokovića, ali posebno još velečasnog Franješa, jer se radi o mladom čovjeku, on je imao 63 godine, pazite. On je ostvario sebe i kao svećenika i kao osobu u Australiji, išao kao mlad svećenik u Australiju. Napravio je fantastičnu crkvu u Sunshine u Australiji. Družio se dole sa morem ljudi s kojim su poslali moji prijatelji. Preko njega sam upoznao praktički cijelu zajednicu Melburna. Kod njega se petkom su dolazili od Bagzija Jurića do Pola Šarića, do Jadrana Dedića. Bio je čovjek čije su vrata bila otvorena svakom čovjeku iz Hrvatske koji je došao dole. Evo, i tim povodom već smo i najavili, emitirat ćemo i film o velečasnom Vranješu tijekom uskršnjih blagdana u terminu Bujice, još ne znamo točno koji dan. Gospodine Sedlar, sad vas još nisam stigao pitati ode termin, ali to će biti cijela emisija kako ste upoznali Paola Coelha, ali to ćemo staviti za neki drugi put. Hvala vam. Za neki drugi put. Hvala vam na pozivu. Hvala. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, ovo je bilo sve za večeras. Vidimo se u Bujici u srijedu u 20 sati i 5 minuta. Imaću do kraja tjedna još dvije vrlo zanimljive emisije. Hvala lijepa.